imamo još dva dana, zadnja podtema, kruna seminara. Jer nakon svega ovoga što smo otkrili u svezi kvalitete, načina života i razmišljanja i sudbine ateista, logično je da se u svakom srcu koje ima imalo ljubavi, ili kao što kaže ovdje, tko je sposoban i voljan ljubit, pojavi se osjećanje i otud voljnost da pomogne tim dušama za koje spoznaje da su u velikoj nedaći. Govorim o dušama, iako na van oni ne odaju taj dojam. Na van oni odaju drugačiji dojam. Uvjereni su u svoju mudrost i hvala te Isuse. Ne propuštaju. Obično ljubav s naše strane i ne smatraju da im treba pomoć, ali utoliko više. Ja sam već više puta rekao, evo danas ću ponoviti, da je ovo poglavlje koje danas načinjemo, a koje svima preporučam, ne samo u svezi molitve za ateiste ili nijekaoce Boga, nego sve skupa, jedno od najboljih poglavlja koje imamo sve skupa u svim knjižicama što se tiče principa ljubave. Ovo nam je jedno od najboljih poglavlja koje imamo. To je dakle poglavlje kako kod ateista postići smanjenje otpora i promjenu razmišljanja, prvi dio. Drugi dio su bili udarci sudbine. To je ono što Otac čini, ali ovo je na nama. Stoga je od najveće važnosti da vi shvatite ovu poruku i još više da se posvetite proučavanju tog poglavlja, dok vama on po duhu u srcu ne da svjedočanstvo u svezi toga što je ovdje objavljeno, i to na način da vi to počnete primjenjivati, o čemu danas. Poglavlje ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 objava. Mi ne možemo u ova dva dana proći sve objave. Ja sam za danas odabrao dvije, ne bi li vam ukazao nešto iznimno važno, a i također i sutra, hvala ti se, kako duh bude vodio, ja ću nastaviti pokazati ono što je važno, ali ne mogu pokazati sve. Ponavljam, na vama je, jednom kad ste razumjeli kolika je to velika milost da mi možemo dotaknuti te duše duhovnim putem i na taj način doprinijeti njihovom spasenju i izbavljenju dok su još na zemlji, unatoč tome što oni odbijaju čut naše riječi, protivni su što se tiče razuma, i hvala ti Isuse, od iznimne važnosti da mi to razumijemo. Stoga ponovo, kako smo i započeli, tako ćemo i završiti, uvodna riječ za samu knjižicu broj 65, a to su ateiste. Ovo je knjižica broj 65. Isto smo rekli da je prevedeno dovoljno novih objava da bi mogli knjižicu nadopuniti, ali ja to nisam htio sad raditi, ali sve te nove objave, sigurno ih ima 20-ak, na ovu temu su dostupne na stranici Akademije, u sekciji učenja i propovjedi, u podsekciji o Gospodu i Bogu, u podsekciji ateiste. Volimo ateiste, pa obratite pažnju, svi vi koji postanete svjesni ovog velikog problema, jer doista svijet ne bi bio ovakav kakav jest da ne prevladavaju ljudi koji su nijekaoci Boga ili koji u sebi ne poznaju Boga koji je ljubav. Ponavljam, svijet ne bi bio ovakav kakav jest. Kraj ne bi bio blizu i ne bi bilo potrebe za krajem da većina ljudi nisu, hvala ti se, nijekaoci Boga, bez obzira da li se nazivaju vjernicima, jer onda Isusove riječi ne bi bile istina iz Mateja 24.12, da se agape, božanska ljubav, ohladila, i to do te mjere da je smrznuta skoro i da je zato bezakonje uzelo maha ili se razmahalo. Volimo te Isuse. Stoga, unatoč tome što na svijetu ima statistički gledano 1.600.000.000 kršćana, po mojoj procjeni ih nema ni 10%. Jer da ih ima toliko, oni bi promijenili svijet, oni bi ga uzeli na svoja ramena, u njima bi bio svemogući Bog djelatan. Volimo te Isuse. Stoga je to uglavnom prikaz, kazališna predstava, nazivno kršćanstvo, i doista riječ iz Luke 18.8 vise nad nama, a kad dođe on, sin čovječi, hoće li naći vjere na zemlji? Ne, neće. Ne, neće. To znači vjernika neće biti. Tu je slika iz 18. poglavlja postanka, gdje se Abraham zauzima za Sodomu i Gomoru i razgovara kako i valja i kako svako dijete Božje razgovara. To je slika zauzimanja.
za ono što mu je objavljeno u srcu, jer rečeno je, zar ću sakriti od Abrahama ono što ću učiniti? Ne, neće ni od onih koji su Abrahamovo sjeme povjeri. Galačanima 3, 7 i 29, to smo mi, i on svojima otkriva što će se dogoditi, ne bi li im dao priliku da se zauzimaju u ljubavi. Ista situacija onda kao i sad, ni 10% ih nema, jer da ih ima 10% spasili bi svijet. Da ih je bilo 10, on bi spasio Sodomu i Gomoru, a današnji svijet je baš takav kao Sodoma i Gomora. I to više manje svi znaju, stoga se nemojte zavaravati, svijet hoće propasti, bezbožnici zajedno s njime. Ovo je borba za duše, stoga neka niko ne misli da je jedna duša malo, za njega jedna duša puno. I svi mi, kako ćemo naučiti, imamo sva sredstva milosti na raspolaganju, da mu bar jednu dušu vratimo. Koja je cijena za dušu? Volimo te Isuse. Pa onda uvodna riječ za knjižicu broj 65, što je knjižica ateiste, ona nije posvećena ateistima, nego vjernicima. Ateisti ne mare za ovo gradivo. Posvećena je nama, da ih mi dotaknemo u njihovom otporu volje sa snagom ljubavi i iznutra promijenimo krivi način razmišljanja koji njih vodi na stazi propasti u veliki bezdan i agoniju koja čeka one koji na dan suda ostanu u protivljenju Bogu bez obzira bili oni na zemlji ili u kraljevstvu onostranog. Dakle, knjižicu sam radio predano i sa velikom ozbiljnošću, ne skidajući pritom pogleda sa mučne sudbine koja nakon smrti očekuje njekaoce Boga. Mi smo uložili dovoljno napora da bi se mogli razumjeti da njekaoce Boga očekuje mučna sudbina, agonija, riječima neopisiva, koja se nekad od milja naziva pakao. To je sudbina koju se oni sami pripremaju, zato što nijeću onoga koji je izvor života, svjetla i snage. Oni odbijaju milost svjetla i snage i ulaze u stanje nakon smrti lišeno svjetla i snage, što je stanje života, svjesnosti o sebi samome i potpunog odsustva života. To je stanje kao najgora moguća depresija na zemlji, koja je dovoljno mučna da se svaki takav čovjek želi oduzeti život i onda umnoži najmanje milijon puta. I onda još plus toga grizoduši, o čemu smo jučer govorili, jer se sve slike vraćaju o propuštenim prilikama koje ne možeš iskoristiti. Zašto ovo govorimo i zašto u to upiremo? Je li da bi mi njih omalovažili, unizili i smijali? Ne, nego da bi kroz te objave i te istine onome što ih čeka i onome kakvi jesu, probudili suosjećanje u onima koji se nazivaju kršćani, koji bi trebali imati ljubavi, i kad god vide neko biće koje pati, u njima bi trebalo milosrđe sebe izraziti kroz želju da se pomogne. I zato su objave dane da takvi koji ljubavi imaju razumiju kako, i o tome ovo poglavlje. Stoga ponovo skrećem pažnju na spomenuto poglavlje, to je jedno od najboljih i najvažnijih poglavlja koje imamo u svim knjižicama o ljubavi, s time da je ovdje motiv te ljubavi iznad drugih motiva ljubavi, što se tiče potrebe, ne što se tiče uzvišenosti, što se tiče potrebe. Jer oni koji su najpotrebiti, koji najviše pate ili će najviše patiti, zaslužuju najviše naše ljubavi. I stoga je sve ovo bilo rečeno da mi to osvijestimo i da se u nama probudi suosjećanje, koje onda čini temelj iskrene molitve, koja onda dostavlja potrebnu snagu ljubavi onima koji su bez ljubavi i na tom putu bez ljubavi hoće propast i ovise o pomoći onih kojima je ljubav dana odozgo, ne može im se nametnuti, ali će biti posredovana milošću Božjom zbog naše molitve. I vi to morate naučiti. Ja baš gledam ljude, svi bi neku veliku misiju, a padaju na ovako jednostavnom zadatku i nisu svjesni da ljubavi nemaju. Ne možete dati nitko ništa veliko ako nisi sposoban ono malo ispravno upotrijebiti, time raspolagati. Dakle, knjižicu sam radio predano i sa velikom ozbiljnošću, ne skidajući pritom pogleda, pogled sa navodnicima, to je svjesnost o stanju duša ateista ili njekaoca Boga,
To su oni koji prepadaju protivniku, u čijoj duši je mračno, koji su prepuni zloća i nečistoća, a toga nisu svjesni. Još ih umnaže u krivim načinom života i srljaju stazom koja vodi u propast. Drugim Korinčanima 4 stihovi 3 i 4, Matej 7, 13 i propašće ako se mi ne zauzmemo za njih, jer oni Božju ljubav odbijaju i on im je ne može dati na silu. I tu je naša uloga nezamjenjiva. O, volimo te Isuse. Dobro, knjižicu sam radio predano i sa velikom ozbiljnošću, ne skidajući pritom pogleda sa mučne sudbine. Ja hoću da mi razumijemo da ovo mučna sudbina jest mučna sudbina. I ako se nekome čini da je preuveličano kad je rečeno mučna sudbina, ja hoću da vi razumijete da je najviše moguće umanjeno. Da nema riječi na hrvatskom ili bilo kojem drugom jeziku kojima se može opisati kakva je to sudbina. Nadopisno stanje agonije. Ja sam dugo razmišljao da bi ljudima približio na način da im je razumljivo i opipljivo o kojem se stanju radi. I za sad najbolje što mi je došlo je spomenuto stanje depresije. Ako ste ikad vidjeli čovjeka i pokušali pomoći čovjeku ili razgovarali s čovjekom koji je doista u dubokoj depresiji, onda vam je otprilike jasno, bez da ste doživjeli koja je to muka, i onda to umnožite koji milijon puta, onda ćete biti otprilike blizu te agonije. Stoga kad kažem mučna, mislim na mučna. Volimo te Isus. E zato zbog toga, zato što su to naša braća, jer oca imamo jednog, Malahija 2.10. Sve mu se molimo, oče naš, nije li tako, po Mateju 6.9. Zato je ja posvećujem ekipici, to su oni koji su na svjetlu čiste istine, ali ujedno svima vama, svima nama, svima koji zazivaju ime Gospodnje, koji se udaraju u prsa da su kršćani, svima, uz molitvu da nas istine sadržane unutra potaknu. Danas ćemo naglasiti ovaj isti princip. Kad mi vidimo da neko pati pored puta, mi se trebamo zaustaviti i pružiti mu pomoć. Ako mi njega ne vidimo i ne osjetimo njegovu bol dok pati pored puta, mi prolazimo pored njega. Zato je nužna objava o njihovom stanju na zemlji i o njihovoj sudbini u onostranom, da probudi u nama suosjećanje koje onda čini poticaj za iskrenu molitvu, koja onda dostavlja potrebnu snagu od Boga i koja onda snaga njima pruža pomoć na način kako ćemo naučiti danas. Zato je posvećujem ekipici, a to znači svima nama, uz molitvu da nas istine sadržane unutra potaknu na još gorljivije, to znači revno, žarno zauzimanje, naučit ćemo danas što je to, u molitvi za te izgubljene i obmanute duše. Izgubljene jer ne poznaju puta, obmanute jer ih je đavao zaveo i obmanuo. U molitvi za te izgubljene i obmanute duše, to jest na još veću upornost, ja bih rekao ustrajnost, u nastojanjima oko njihovog izbavljenja i spasenja. I sad je ovdje u uvodnoj riječi odlomak iz objave 6582, za koju sam već rekao da je jedna od dvije objave koje sam ja jedine poznavao na ovu temu do knjižice godinama, budući da su sve ostale u poglavlju o molitvi prevedene za potrebe knjižice. Nakon 10 godina, volimo te Isuse, toga što sam ja imao samo dvije objave. I ta je ujedno jedna od meni najmilih, pa mi hoćemo početi s njom. Volimo te Isuse, a onda dalje kako duh bude vodio. Isuse, hvala tebi na objavama čiste božanske istine. Doista, to je milost, veće milosti od te nema, da ti nama govoriš ovako jasno i otvoreno. Objavljuješ nam svoju volju, otkrivaš nam sebe, ukazuješ na nas, naše stanje,
naš odmak od božanskog reda, naše propuste, našu sudbinu, opasnosti sa kojima se suočavamo na zemaljskoj stazi, i nudiš nam ruku ljubavi. Hvala ti Isus, sva sredstva milosti da se vratimo k tebi, da uspijemo na ovom zemaljskom hodočašću, da postanemo istinska djeca Božja. Isuse, hvala ti. Hvala ti Isuse što nam govoriš jasno, otvoreno, nedvosmisleno. Doista, kako si i najavio u Ivanu 16:25, da više nećeš govoriti o slikama kao u Svetom pismu, koje ljudi ne razumiju i za njih su zagonetke, nego ćeš nam otvoreno navješćivati Oca. Isuse, hvala ti. Hvala ti što si vjeran svoj riječi, doista po Hebrejima 10:23. Tvoja riječ je istina, Ivan 17:17. Amen. Ja se molim da svaka riječ bude izgovorena u duhu očinske ljubavi, da dotiče srca nježno, o Isuse, da otvara srca, da uljeva milost u srca, da potiče srca, da se pokrenu u ovoj najvažnijoj zemaljskoj zadaći, a to je rad na iskupljenju i spasenju duša koje propadaju. Jer doista, svi koji imaju ljubav u sebi, od tebe Oče, po Kristu Isusu, po Duhu Svetom, oni ne mogu drugačije nego i ti sam u Kristu Isusu, kojega si poslao sa istim zadatkom, a to je da traži i da spasi što je izgubljeno. Po Luki 19:10, Matej 18:11-14, i svi koji su s tobom sjedinjeni kroz ljubav ne mogu a ne mariti za svijet, po Ivanu 3:16, i spremni su dati sve, sve za spasenje izgubljene djece. I oni, i samo oni, su istinski sljedbenici Isusa Krista. Moja je molitva da riječ bude puna snage te ljubavi, da otvara srca, da potiče srca, da osvjetljuje srca, da snaži srca. O, hvala ti Isuse, ali da lomi okove oko srca. O, hvala ti Isuse, sve ono što spriječava dušu, ovdje našu volju da se zaputi ovom stazom služenja u nesebičnoj žrtvenoj ljubavi, što je jedina ljubav koja i nas vodi do cilja. I hvala ti Oče na prilici da možemo služiti. Hvala ti na svim poticajima i svim prilikama koje stalno stvaraš u svijetu oko nas, gdje mnogi trebaju pomoći. Ti nas stalno pozivaš kroz njihovu bol da nam se srce probudi, smrznuto srce, nazad u istinsku ljubav koja i nama daje život. Hvala ti, riječ hoće biti puna snage i svjetla. Volimo te Isuse. Ja pozivam anđele, svjetlosna bića, služničke duhove, po Hebrejima 1:14, da siđu među nas i da surađuju sa mnom u molitvi i predavanju riječi Božje, tako da riječi imaju silni učinak u svima koji su voljni. I hvala ti Isuse na pomoći svjetlosnih bića. A suprotstavljam se u ime Isusa Krista svakoj sili tame, zlom ili nečistom duhu koji tlači ili veže bilo koga ovdje u bilo kojoj mjeri, na bilo koji način, iz bilo kojeg razloga. Ja slama moć tim duhovima, izgonim ih u ime Isusa Krista i zabranjujem da se vrate i očituju na bilo koji način tijekom cijelog predavanja, da se odvija nesmetan protok riječi Božje i da oni koji su otvorili sva srca za riječ Božju kad je pokucala na vrata njihovih srdaca, Otkrovenje 3:20, volimo te Isuse da donesu željeni rod istinskog preporoda, promjene u ljubav, istinskog nastojanja ljubavi kroz koje duša sazrijeva i postaje istinsko dijete Božje, zbog čega živimo na zemlji. Hvala ti Isuse na vlasti koje imamo u tvom imenu da svezujemo i odvezujemo, po Mateju 16:19-18:18. Amen. A molim i za duše u bezdanu, za duše u paklovima, za duše koje su propale, za duše koje su umrle nespašene u vlasti protivnika, svojom krivnjom nisu htjele čut, nisu obratile pažnju na glas srca, na glas evanđelja koji se grom kori svijetom kroz istinske glasnike. Nisu živjeli ljubav, nisu bili prosvjetljeni vlastitom krivnjom, odbivši ljubav i milost, sad pate u bezdano. Ali hvala ti Isuse na milosrđu. Hvala ti na molitvi kad dotiče te duše. Ja te molim za svjetlo i snagu za sve njih, da spoznaju, da razumiju razlog svoje patnje i da si ti njihovo izbavljenje, da si ti vrata iz kraljestva tame u kraljestvo svjetlosti, i da im daš snagu da zavape tvoje ime,
Jer u tom trenutku, kad se istinski pokaju, ti hoćeš pružiti svoju milosrdnu ruku i izbaviti ih i prenijeti u svoje kraljevstvo svjetlosti i ljubave. Isuse, hvala te što smo te upoznali takvog na svjetlo čiste istine. Amen. Dobro, objava 6582. Zauzimanje za bližnja ljudska bića. Zauzimanje. To vam je kao kad imate sina koji je nesposoban naći posao, a vi imate dobru vezu kod direktora neke velike firme. Uz to je on mutav i hvala ti Isus. Sam ne zna ispričati svoju priču i kad bi slučajno došao pred vrata u direktora, uhvatila bi ga trema, završio bi na WC-u, puštalo bi iz svih kanala, ne bi se mogao snaći, nikomu ne bi dao posao, takvog radnika niko ne želi. I onda ti ulaziš, znaš direktora od ranije. Ovce ste pasli. Ovo je simbolično. Uđite. Ja volim što je Isus uvijek doma. Kad god Isus kaže kroz Lorbera, ja sam uvijek kod kuće, vi ste kuću napustile. I kad god pokucate, ja ću reći, uđite. Nije li Isus baš za zaljubice u njega? Ja mislim, Isuse, hvala ti što smo te smjeli upoznat na ovom svjetlu. Isuse. I onda ti ideš kroz direktora i kažeš, slušaj, prijatelju. Jer Ivan 15:14-15 kaže da smo mi njegovi prijatelji, ne više robovi, sluge, crvi, kukci, kako neki misle da ih. Hvala ti se, pismo karakterizira da ne mogu nego zujati to negdje u mraku i da nemaju pravo podignut glavu. Ne, mi, je li vi znate kako prijatelj razgovara sa prijateljem? Pa prijateljski, opušteno. Volimo te Isuse, ko da su već više puta vodili razgovor. Slušaj me prijatelju najbolji, a još ako je najbolji prijatelj. Ja ti imam jednog sina. Pogledaj na njega. Smiluj mu se, molim te. Volimo te Isuse. On je, i onda reci kakav je. Ali ti si, i onda reci kakav je. O, volimo te Isuse. Isuse, hvala te. Isuse, kralj si Isuse. Zauzimanje za bližnja ljudska bića. Uzmite u obzir da kad kaže bližnja ljudska bića, hvala ti Isuse, ne misli nužno draga ljudska bića, savršena ljudska bića, najomiljenija ljudska bića. Misli možda na poredbu, hvala ti Isuse, od kozama i ovcama za sudnji dan u Mateju 25:31-46, točnije stihovi 40 i 45, što ste učinili jednom od mojih najmanjih, meni ste učinili, a što niste učinili, meni niste učinili. Najmanji, duhovno gledano, su oni koji imaju najmanje ljubavi. Oni koji imaju najmanje ljubavi su najmanje privlačne. Jer samo je jedna stvar privlačna, a to je ljubav istinska. I što je netko više ima, on je više privlačen. Da ne kažem sve privlačen. Isuse, hvala ti. A oni koji je nemaju, oni uopće nisu privlačne. Ali zamisle, baš oni trebaju našu ljubav. Jeste ikad razmišljali o tome? I to je ogledalo za nas, koliko mi imamo ljubavi, kad su pred nama oni koji nam nikako nisu privlačni. A oni najviše ljubavi trebaju, pa evo ogledala koliko doista imaš ljubavi. Volimo te Isuse, zauzimanje za bližnja ljudska bića. Dakle, ovo je kruna seminara. Sve je bilo rečeno da bi ovo shvatile. Sve je bilo rečeno da bi nas potaklo da djelujemo u skladu s ovim uputama. Jer duše doista bezbožnika koji prevladavaju na svijetu hoće propasti. Svijet i većina koji su na svijetu bezbožnice, zato dolazi kraj,
hoće propasti. Ovo je borba za pojedine duše. I on očekuje od svih nas da se borimo za jednu dušu. I ako uspijemo što se tiče jedne duše, a vjeruje me, on će te dati prostor za dvije duše. Jer tko je vrijedan smalo, dat će mu više. Jel' tako? Dakle, živjet najprije dijagnoza. Dijagnoza onih za koje se trebamo moliti. Pazi, njih, rekli smo, ne dotiču naše riječi. One su iznimno mudre, imaju oštar razum. Sjećate se, zmija. Pametniji su od nas vjerojatno, jer su sinovi ovog svijeta, svijeta što se tiče, pametniji nego nego sinovi kraljevstva svjetlosti. Nije li tako? Zašto? Jer sinove kraljevstva svjetlosti ne zanima ovaj svijet. Dok su ovi puni ovog svijeta, pa su ga specijalizirali. I onda oni nastupaju sa tom diplomom, s tim znanjem, volimo te Isuse, i ne prolazi to na razum s koje razine. Duša je u otporu. Hvala ti Isuse. Ne prima ljubav, jer za to se treba poniziti. A svejedno je, mi percipiramo na putu propasti. Sjećate se, velika agonija. I to ne 1000 godina vječnostima u množine. To su za naše pojmove neizračunljivi vremenski periodi. Zato koristi vječnostima u množine. Svi znate da je vječnost jedna. Nema dvije vječnosti. Ste razumjeli? Nema mjesta u vječnosti za dvije vječnosti. Stoga kad on kaže vječnostima, ne misli na dvije vječnosti, toliko glup nije. Jer ja shvaćam bolje od toga. To znači neizračunljivi periodi vremena za naše brojeve. Volimo te. E, toj sudbini se oni približavaju. Što ćeš napraviti, prijatelju? O čem ćeš misliti u toku dana? S čim će, kako ćeš ti služiti Isusu? Ajde, pogledaj svoj dan, žudnju da nekome pomogneš, i onda pogledaj kako zanemaruješ one oko sebe kojima je najviše potrebna tvoja pomoć. Ako si voljan, imaš ljubav. Volimo te, Isuse. Živjet u tami duha, u ovom svijetu, to je ovaj svijet, kraljevstvo protivnika, gdje su svi ljudi pod utjecajem đavla i u njegove vlasti. Nije li tako? Sasvim izvjesno. Pročitaj 1 Ivanovu 5.19. On ne kaže, samo je, ne znam, evo reću na pamet, Južna Amerika u vlasti zlog. Ili Kamčatka. Govorim sad što mi padne na pamet. Sav svijet. Sav svijet je u vlasti zlo. Sav svijet. Živjet u tami duha u ovom svijetu je sudbina svih onih koji su i dalje zavezani od strane Božjeg protivnika. Dobro? To je razumljivo. Koji su dakle zavezani od strane Božjeg protivnika? Protivnik je Sotona na hebrejskom. Koji još nisu pronašli spasenje kroz Isusa Krista. Koji još nisu pronašli spasenje kroz Isusa Krista. Koji prema tome, koji još nisu pronašli spasenje kroz Isusa Krista, koji su zavezani od strane protivnika, volimo te Isu, koji žive u tami duha. Sjećate se, njima upravljaju demoni koji se zovu upravljači mraka na ovom svijetu, po Efežanima 6.12. Koji prema tome putuju njihovom zemaljskom stazom u neznanju i slabosti. To je ona zemlja pusta i prazna, i njihovo stanje se zove bezdan iz Postanka 1 stihovi 1 i 2. To ne govori o stvaranju svijeta, nego govori o kvaliteti čovjeka prije preporoda i tijekom preporoda do konačnog preporoda, što je 7. dan. Bog nije stvorio svijet u 7 dana. To su etape stvaranja koje sadrže duhovno značenje u svezi etapa duhovnog razvoja čovjeka, kojemu je riječ izgovorena i u sebe objašnjava i otkriva proces preporoda. Jer na zemlji smo samo zbog toga, pa je logično da on nama govori u svezi toga. Volimo te Isus, stoga primite k znanju da se stanje tog čovjeka naziva bezdan, da je njegova zemlja, to znači prirodni život, pusta i prazna, nema istinske ljubavi i nema istinske spoznaje. Volimo te Isus.
koji prema tome putuju njihovom zemaljskom stazom u neznanju i slabosti, duhovno slijepi i bez snage. Dvije su glavne funkcije duše. Jedna je volja, tu je snaga ljubavi. Drugo je razumijevanje, tu je svjetlo mudrosti. I jedno i drugo ovisi o uplivu božanskog duha ili snage ljubavi i života od Boga. I taj upliv u duše daje pravu ljubav i pravu voljnost, a u razumijevanje pravo shvaćanje i pravu mudrost. Ali oni njega odbijaju, i kad ga odbijaju ne mogu od njega primiti ništa. I zato je u njima, hvala ti se, mračno, i zato su slabe. I u tom stanju su zavezani ili u vlasti protivnika. Volimo te Isusa. I samo jedan ih može od njih izbaviti, a to je Isus ili Otac u Isusu. I nakon toga samo preko jednog primaju snagu za promjenu nazad u ljubav kroz Isusa. I stoga se po životu ljudi, koga ispovijedaju, koga hvale, koga slave, s kime su u zajedništvu, čije ime zazivaju, vidi da li su ili nisu primili Isusa, žive s Isusom, jesu li ili nisu u vlasti protivnika. Većina jesu. Ovdje vam ne radi nazivno, običajno, obredno, kazališno. Ili jesi ili nisi. Koji prema tome putuju njihovom zemaljskom stazom u neznanju i slabosti, duhovno slijepi i bez snage da sebe odvoje od samog tog protivnika. Što to znači? Naučit ćemo. To znači da ih protivnik nagoni da čine djela koja ih još više ukopavaju u duhovnu smrt, kroz požude tijela, kroz sebičnost i oholost. Oni su nesvjesno svjesni jer pate zbog toga, neki zbog iskre ljubavi, i jesu svjesni da je loše, ali ne mogu se oduprijeti i stalno padaju. To su ovi koji ne mogu prestati griješiti. Sjećate se, da imaju pravog Isusa, prestali bi griješiti. Jer Isus je razorio grijeh, nadvladao protivnika, i koji su u njemu, oni ne griješe, jer ih on čuva od grijeha. Volimo te Isuse koji doista jesu u njemu. 1 Ivanova 3:4 do 9 i 1 Ivanova 5:18. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Iako zbog svoje slabosti još i sagriješe, to je sve manje i manje, onda najmanje, onda nikako, jer Isus je u njima sve veći, snaga duha sve silnija, i oni uzrastaju, i onda su iznad, a ne ispod, i ne mogu im vrazi ništa, jer su ih oni stavili pod svoje noge. Luka 10:19. Volimo te Isuse, Psalam 91:13. Amen. Hvala ti Isuse. Koji su duhovno slijepi i bez snage. Ovo je dijagnoza. Uočite da mi ovo slikamo sa stvarnim bojama da bi se tu probudilo suosjećanje. O tome u drugoj objavi. A ne da bi ih osudile, odbacile i okrenuli im leđa. To je ogromna razlika. Ova spoznaja je da bi probudila suosjećanje, da nas pokrene prema njima u ljubavi, a ne da bi ih osudili, odbacili, prekinuli dotok ljubavi i okrenuli im leđa. Jeste razumjeli? Jer to je prirodna reakcija prirodnih ljudi. Duhovno slijepi i bez snage da sebe odvoje od samog tog protivnika. Protivnik na hebrejskom sotona. Đavo, stara zmija, lažni prorok, prevarant uglavnom, lopuža, lažac, hvala ti Isuse, ubojica duhovnog života, kako hoćete. Duše, evo ga, duše. E sad mi vidimo čovjeka. Obično takav čovjek u vanjskom svijetu ima prikaz uspješnog nekog čovjeka i on stoji čvrsto. Iz mog iskustva, kad pričam s njima, njima ništa ne nedostaje. Oni nisu svjesni nedostatka. Stoga mi imamo prikaz koji je obmana i dušu koja je okovana, oko koje vrazi plešu kolo i raduju se, koja je probodena ognjenim strelama đavla i ne zna se od njih odbraniti i ne zna se od toga izbaviti, koja je okovana i povlačena kroz taj privid koji je obmana i povlačena je nazad u bezdanu, veliku agoniju. Ja hoću da vi ovo uočite, jer on nas poziva na ovu svijest. Ne da se vežemo za ovo što on napravio, ne zna bolje. Da li on je meni, ne zna bolje, nema snage, ne može se oduprijeti. Grijeh je nad njime, a ne on nad grijehom, u vlast je đavla, a nije nad vlada. Voli, jel vi znate zašto ja volim 1. Ivanovo? Jer sve je u njoj za kršćanina.
ne za one koji se još nisu spasili. 1 Ivanova 2, 13 i 14, ja pišem vama mladići, pišem i starcima. To je za staro i za mlado, muško i žensko, crno i bijelo, hvala ti Isuse, sa očima u koso, sa očima stisnuti, za sve. Jer vi ste ga nadvladali, zloga. Jer riječ Božja prebiva u vama. Ja volim što on u 1. Ivanovoj govori da smo mi iznad, a ne ispod. Da je onaj koji u nama jači od njega, nije li tako? Hvala ti Isuse. Dobro, pazi, duše ovih ljudi, vi znate, više put sam rekao da ovo ne važi za sve ljude, ali vi znate, kao što ja znam, volimo te Isuse, hoćete da postoje ovakvi ljudi, je li tako? Nažalost, ne mali broj. Duše ovih ljudi, pazi, okružene su vrlo gustim naslagama. Čega? Zloće i nečistoće. I nijedna zraka svjetla ne može prodrijet i prosvijetlit dušu. To je ujedno i život za dušu. Ona se uselila, govori prije silaska u tijelo, kao palo biće koje je prošlo kroz stvaranje u svrhu povratka, smekšavanja otpora, okajavanja grijeha i pripreme za etapu slobodne volje u ljudskom biću i konačnu odluku volje, ili ti ga ispravka davno donešene krive odluke volje u prapočecima. Ona se uselila u njezino tijelo, evo ga, pazi, sa odlučnošću, jer vidjela je sudbinu da vodi do cilja i pristala je na nju. Ne bi pristala da ne vodi do cilja. I ona se uselila u njezino tijelo sa odlučnošću da u njemu postigne tijelo punu zrelost. To znači da se potpuno oslobodio svakog ograničenja i usavrši. To znači da je duša, ovo stalno govorim i kao da ljudima izmiče. Ovo znači da je sudbina i najgorega bila pokazana najgoremu. I on se složio jer je vidio da kroz tu sudbinu može postići zemaljski zadatak, a to je potpuna zrelost. I što je sudbina teža, to je otpor veći i to je prilika nužna takve prirode da se može uzdići iznad sebe. Ali treba uočiti da je sudbina idealno uređena da on može postići zrelost. Govori o ateistima, ovim dušama, i njemu je bila ukazana sudbina i on je vidio u slobodnom stanju, u nadmoćnoj svijesti, ovoj svijesti koja je na zemlji, da kroz tu sudbinu može postići cilj, i evo ga. Jeste razumjeli? Ne govori o nepalom biću, nego o palom biću. Dakle, volimo te Isuse. Duše ovakvih ljudi okružene su vrlo gustim naslagama i nijedna zraka svjetla ne može prodrijeti prosvijetli dušu. Ona se uselila u njezino tijelo sa odlučnošću da u njemu postigne, pazite se, punu zrelost. A volim. Zašto u meni? Složio si se. Da li što sam ja njemu? Skrivio si. Da li vidi njega? Niste isti. Isuse, volimo te. Volimo čisto istinu, ali tako? Hvala ti Isuse. Ona se uselila u njezino tijelo sa odlučnošću da u njemu postigne punu zrelost. To znači da je moguće postići punu zrelost u sudbini koja je dodijeljena svim ateistima. To znači da nema opravdanja. To znači da su sve prilike dostupne u takvoj sudbini. To znači da slijedi grizoduše zbog propuštenih prilika, jer će biti ukazana cijela dužina puta. Isuse, hvala te, sa odlučnošću da u njemu postigne punu zrelost. Pazi, ipak, e sad, slobodna volja, ta svjesnost se oduzima baš zbog slobodne volje, jer duša živi na zemlji, da joj se kuša slobodna volja, jer je tu slobodnu volju prije zloupotrijebila i mora se vratiti nazad obrnutim putem kroz ispravne odluke volje, i zato joj se ne može pokazati u toj svjesnosti u kojoj si išla, što je čeka, jer ne bi bila slobodna odluka volje. Volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Znači, ona se uselila u njezino tijelo sa odlučnošću da u njemu postigne punu zrelost. Ipak od početka njezina utjelovljenja ona je uvijek popuštala njezinom fizičkom tijelu. Ja hoću da mi razumijemo, potvrtajte na vašem misaonom
u vašoj misaonoj tekici, ili ako imate tekicu u tekici, ona je uvijek popuštala svome tijelu. Ja hoću da mi razumijemo da je tijelo oružje đavla s kojim vojuje protiv duše, duši na smrt. Galaćanima 5, stihovi 16-17, Rimljanima 8-13 i Jakovljeva 1, stihovi 13-15. Amen. I ako uvijek popuštaš, duša tone u smrt. Hvala ti Isus. Hvala ti Isus. Ipak od početka njezina utjelovljenja, ona je uvijek popuštala njezinom fizičkom tijelu, koje je postalo dobrodošla alatka za protivnika da spriječi dušu da sazvije. Ja sam fasciniran sa kršćanima. Fasciniran. Sa stupnjem nesvijesti u kojem današnji navodni učeni kršćani žive. Da njima ovo izmiče. Da misli da će se spasiti sa molitvom. Hvala ti Isuse, sa slavljenjem, sa čitanjem pisma, sa vjerom, sa ispovjede, ako ne upokore tijelo, čije požude vojuju protiv duše, zato nema rasta. Ona je zalijepljena, kaže kroz Lorbera, kao ptica na lijepak, ne može se vinu duša. Zato nema ni prosvjetljenih misli, zato ne mogu jednostavne procese shvati kad im se objasne i ne vide najočitije istine u pismu. Volimo te Isuse. Mi tijela moramo ubit na smrt. Kološanima 3.5. Umrtvite. Ja sam dugo razmišljao što znači umrtvit. Gleda sam dokaz za to u prirodi. Ja sam shvatio kad nešto umrtviš da je to mrtvo. Jeste ikad vidjeli nešto mrtvo da se miče? Hvala ti Isuse. Isuse, hvala ti, umrtvite vaše tjelesne udove u kojima je bludnost i svaka nečistoća, nije li tako? Isuse, raspnite vaše tijelo sa njegovim požudama i strastima, jer ti su Kristovi. Galaćanima 5.24. Jeste ikad vidjeli što se događa kad se raspne neko na križu? To znači da ga ubiju na smrt. Mi moramo upokorit da bi nadvladali. A kad stalno popuštamo u nesvijesti o tome i neznanju koliko je to opasno, nema za ono što pismo govori, duša je ukopana u smrt. Duša je ukopana u smrt. Isuse, volimo te Isuse, duša je ukopana u smrt. Isuse, hvala ti, volimo te Isuse, evo ga, volimo te Isuse. Galaćanima 6, stihovi 7 i 8, ovo isto, ista serija koju sad govorimo. Rimljanima 8, 13, Jakovljeva 1, 13 do 15, Galaćanima 5, 16, 17, Galaćanima 6, 7, 8, šesto pogled stihovi 7 i 8, ne varajte se, Bog se ne da ismijavati, što tko sije, to će i žet. Tko sije u svoje tijelo, iz tijela će žet propast. To znači tko živi za tijelo. A tko sije u duh, iz duha će žet život vječni. Volimo te Isuse. Dobro, volim. Ovo govori kršćanima. Galaćani su za kršćana, ako se ja dobro pogledao, što možda u ovoj Bibliji nisu, ali u onim ranijim Biblijama. Evo ga, svoj braći koja su sa mnom i crkvama u Galiciji. Misli se na, ovo je za kršćane u Galiciji. To znači mnogim crkvama, važi za sve crkve u Dalmaciji koji u Moslavini. To znači ako kršćani ne umrtve tijelo, tijelo će umrtvit njih. Jer ono ne miruje. Ono ne miruje. U njemu vrije zlo. I mi ga moramo upokoriti nad vlade. Zato kaže Pavle u 1. Korinčanima 27, kad govori o pobjedi na životnoj olimpijadi, dva stiha prije, kaže: ja moje tijelo krotim. E tako bi mi trebali, trapim.
Dobro, Isuse, volimo te. Dakle, pazi, hvala ti Isuse. Dakle, od početka uselila se u tijelo, da kroz tijelo, nadvladavši ga, postigne zrelost. Tijelo je kušnja. Mora biti dana kušnja da se kuša otpor, da vidiš koga ćeš slušat. Ponovljeni zakon 8 cijeli, ali najviše drugi stih. Mora biti dana kušnja, to smo više puta objašnjavali, slika iz Postanka 3, proces u duši palog bića. On ti da mamljenje za ono đavolje u tebi i da ti zabranu i sad moraš sebe dokinut, a sve u tebi to neće i sad se tu kuša tva volja i zato je dano tijelo i svijet. Da nas kuša, koga ljubiš, kome ćeš se podložiti, zato si tu, da odlučiš. Da li mene, da odlučiš. Da li baš me svrbi, da odlučiš. Hvala ti Isusa. Dakle, duša se uselila u njezino tijelo, malo smo zapeli, ali važno je, sa odlučnošću da u njemu postigne punu zrelost. Pazi, u tijelo. Ipak, od početka njezina utjelovljenja, ona je uvijek popuštala njezinom fizičkom tijelu, koje je postalo što? Fizičko tijelo. Dobrodošla alatka za protivnika, to je đavo, da spriječi dušu da sazrije. To znači da se razvije, da se usavrši, da primi svjetlo i snagu, da živi božanski nadmoćan život. Duša, duhovno biće, to je davno stvoreno u prapočecima, savršeno, a sad na zemlju tijelo, bilo palo ili ne palo, uglavnom palo biće. Duša je cjelovito biće. Davno stvoreni, savršeni anđel. Sad na zemlji, bilo palo, bilo ne palo biće, uglavnom palo. Duša, duhovno biće, unutar ljudskog bića, time, govori o ovim kvalitetama, o ovoj kvaliteti duše, time živi jedan kukavan život u njezinu tijelu. Kukavan, što znači porobljena, svladana, nemoćna, slaba, bez svjetla. Kukavan život u njezinu tijelu, jer bez obzira što ovo tijelo poduzme, znači što god da čini kroz tijelo svijetu, ono nastavlja što tijelo koje mu udovoljava povećat gustoću dušinih naslaga i čini nemogućim za dušu da stupi na svjetlo. I zato ljudi od ovog što ja govorim ništa ne razumiju. A ovo je lako razumljivo. Ste razumijeli? Zašto? Jer ovo svjetlo ne prodire u njihovu tamu, jer su naslage preguste. Iako ovo je lako shvatljivo i jasno objašnjeno, ali naslage vlastitom krivnjom duše su neprobojne. Hvala ti Isuse. Dakle, što ovo tijelo poduzme, bez obzira što ovo tijelo poduzme, ono nastavlja povećavati gustoću dušinih naslaga i čini nemogućim za dušu da stupi na svjetlo, evo ga, ukoliko joj nije podarena pomoć. Znači, ovo je duša prepuštena sama sebe, koja nezaustavljivo, izvjesnom ljubavnom, ali negativnom ljubavnom gravitacijom tone u bezdan. Ona se ne može izvući. Nema snage. Ako joj nije podarena pomoć i ako ljudsko biće živi čisto za njegovo tijelo, to su oni, znate, 1 Ivanova 2, 15-16, požuda tijela, požuda oči, oholo života, volimo te Isusa. Pazi. I time se nikakva promjena ne može očekivati s njegove strane, a to su većina. Pustiti izgovore koje oni daju zbog čega žive tako. Jer kao, ja živim tako jer imam kredit. Ne, to ti je izlika da živiš tako. Živiš tako zato što ne želiš drugačije. Živiš tako jer si porobljen. Ste razumjeli? Živim tako zbog djece. Ne, to ti je izlika. Jer inače bi Isus bio lažac, žrtva neučinkovita, Duh Sveti nemoćan. Kad mi, gdje god se nalazili, koji god profil našeg zanimanja ili dobna zrelost ili kvaliteta duše, ne bi mogli primijeniti evanđelje. Ne bi li evanđelje onda bilo krnjo. A Isus bedast, ako bi nas njegova riječ sudila, ako mi ne možemo izvršiti, bio bi nepravedan i zločan. A Isus niti je nepravedan, niti je zločan. Isuse, volimo te i Isuse, upomoć. Da ovo ljudi shvate.
I ako ljudsko biće živi čisto za njegovo tijelo i time se nikakva promjena ne može očekivati s njegove strane, pazi, pomoć mora doći izvane. Mi smo, dakle, prva pomoć. Duša mora biti oslobođena od kontrole koja je ščepala tijelo. Duša mora biti oslobođena od kontrole koja je ščepala tijelo. Evo ga. I ljudi, evo nas, koji su već pronašli iskupljenje. Ovdje isto ima puno nejasnoća, ne bi trebalo biti u svezi toga tko su kršćani. Kršćani su oni koji su primili Krista i žive Krista, tako da drugima daju Krista. Drugim Korinčanima 5:18-20. Dakle, oni su primili od Krista ruku pomirenja i po poruci pomirenja oni sad imaju iskupljenje, pomirili su se s Ocem i znaju točno što je njih pomirilo i po tom pomirenju primaju snagu koju sad oni daju dalje drugim ljudima da njih pozivaju da se pomire s Bogom u ime Isa Krista. Jeste razumjeli? Tu nema nikakve dvojbe. Kad ti primiš Krista, Krist je u srcu, a kad je Krist u srcu, onda ti je na usnama. Matej 12:34. Jeste razumjeli ovo? Volimo te Isus, oni ili ti koji su već pronašli iskupljenje trebaju sudjelovati. Sad Otac govori onima kojima sam ja posvetio ovu knjižicu, a to smo ja, vi. I ljudi koji su već pronašli iskupljenje trebaju sudjelovati u ovom radu oslobađanja. Isti duh na nama po Kristu koji je bio na Kristu. Ivan 20:21 dahne na njih duha svetoga i kaže: kao što je Otac poslao mene, ja šaljem i vas. Gdje je to Isuse? Pa Ivan 17:18 kaže u svijet. U koji svijet? Ovaj koji je na putu propasti. Zašto Isuse? Pa da tražimo i spasimo što je izgubljeno, to jest u zajedništvu s tobom ili ti kroz nas kao svoje tijelo. Volimo te Isuse koji kao glava upravljaš s njime po duhu svome koji prebiva u nama u istu svrhu. Već spomenuti Luka 19:10 i Matej 18:11-14. Sin čovječi je došao tražit i spasit što je izgubljeno. I onda spominje jednu izgubljenu ovčicu. Da li ti ostaviš 99 oko sebe situacija koje doista i ne treba u tvoje prisustvo, osim ako se želiš druškat malo i čavrljat bez veze i ideš za potrebe tim? Pa uglavnom ne. A vidi, to je volja Oca da ne propadne ni jedan od ovih malenih. I prisustvo istinske ljubavi u tvom srcu se ne može izraziti na drugi način, jer ljubav je božanska zakonitost koja se ne mijenja, vječna je kao i sam Bog. Amen. Ovo vam je Matej 18:11-14 objašnjenje s obzirom na one koji propadaju i s obzirom na našu temu, a to je molitva za uzimanje. Kako ćeš ti izaći izgubljenom ovcicom? Ovcicom. Da ideš po bregima negdje. Ne, hvala ti se, u molitvi sa srcem ideš za njom. I ljudi koji su već pronašli iskupljenje trebaju sudjelovati u ovom radu oslobađanja, koji se uvijek jedino može dogoditi, evo ga, prva uputa, koji se jedino može dogoditi uvijek tako što se spomenuta duša, koja duša ove kvalitete, preporuči Isusu Kristu. Kako? Isuse, smiluje mu se. I zbog te molitve on može dati toj duši snagu, o čemu danas, koja na nju utječe iznutra, da joj se smanji otpor i promijeni razmišljanje, ako hoće. A on radi na drugi način, sjećate se, udarci sudbine, nježno tapšanje po leđima, da ih pripremi za ovu svjesnost i promjenu stanja razmišljanja.
koji se rad oslobađanja uvijek jedino može dogoditi tako što se spomenuta duša preporuči Isusu Kristu, koji je jedini sposoban izbaviti ju od njezina protivnika, koji je sposoban osloboditi ju od vladavine njegova protivnika. On je sposoban. Pazi sad ovo. Navodi tri načina i u drugoj objavi također, kroz koja mi utječemo na te duše. Spominjali smo jedan način kroz objavu 5787, a to je poticanje nevjernika na djela ljubavi. U svakom slučaju je prisutna aktivna nesebična ljubav koja je snaga. Radi se o sprovođenju njegove ljubavi i snage njima koji odbijaju kroz naše posredništvo, zbog čega on to njima može dat, jer smo ga mi zamolile i tako se ne krši zakon vječnog reda, ali se njima daje na volju što će s tim napraviti, jer oni nisu prisiljeni. Pazi, tri načina. Predstavljanje ljudskog bića božanskom iskupitelju Isusu Kristu je najbrži način izbavljenja za takve duše. Kad ja gledam u nekoga ove kvalitete, rekao sam vam, ja uzmem i uzimao sam ovu objavu i objavu 2172, jer su to bile jedine dvije objave, i onda bi ja ušao u objavu ovako kao što sad vama govorim. I onda kad bi mene iz objave on podučio ili potakao ili usmjerio ili nadahnuo, onda bi ja stao. I sad kad bi došao ovdje, ja bi tu osobu pozvao i ja bi namjesto nje stao pred Isusa, i ono što toj osobi treba, ja bi zamolio Isusa da joj da, da bude milosrdan. I ta molitva hoće biti uslišena u onom stupnju koliko je u njoj prisutna iskrena ljubav prema osobi za koju molimo. Jer ljubav je snaga koja nikad neće ostati neučinkovita. Dakle, broj 1, predstavljanje ljudskog bića božanskom iskupitelju Isusu Kristu je najbrži način izbavljenja za takve duše. Broj 2, obavještavajući ih o Isusovom učenju ljubavi, ili ti ga potičući ih na život ljubavi po svima, bili vjernici ili nevjernici, u srcu znanim zapovjedima. Hvala ti Isuse, ne ubij, ne ukradi, ne čini drugome što ne želiš da drugi tebi čini. Dakle, primjerom i riječu, sjećate se, 5787, poticanje nevjernika na djela ljubavi, broj 2. Obavještavajući ih, znači predstavljajući Kristu Isusu, to je broj 1, a onda prema njima obavještavajući ih o Isusovom učenju ljubavi, ljudsko biće može sebe promijeniti i zaputiti se stazom do njega, što će uistinu biti uspješno za dušu, budući da će se onda Isus Krist osobno za nju pobrinuti. A volimo te Isus. Ko će se za nju pobrinuti? Isus Krist. Zašto? Jer smo mu mi omogućili. Zašto? Jer on to želi cijelo vrijeme. Zašto nije? Ne može prekršiti zakon reda. Koji je? Moraš tražiti da bi primio. Tražite i primit ćete. Ali oni ne traže. Što onda? Traže namjesto njih. Zanimljivo, tako? Zamisli da te ovako netko zna objasniti. A? Zamisli da ti netko zna objasniti zašto Isus koji nam želi dati, zna što nam treba, kaže tražite pa ćete onda primiti. Što nam ne da odmah? Što nas maltretira? Što njima ne da? Što nas maltretira? Volimo te Isuse, evo ga, ako je međutim osoba potpuno pod Sotoninom kontrolom. Ima i takvih. On neće željeti prihvatiti ni jedno učenje u svezi spasenja kroz Isusa Krista. To bi bilo riječima, jel tako? Ako je osoba potpuno pod utjecajem i vlašću Sotone, on neće htjeti ni čuti. Koji je dokaz da je potpuno pod vlašću Sotone? Pa protivi se onome što dokida vlast Sotone, protivi se onome koji mu je najveći neprijatelj, a to je Isus. Kako znamo da je osoba potpuno u vlasti Sotone? Pa ne voli Isusa. Kako znamo da osoba u vlasti Satane? Pa ne voli čuto Isusu. Sve oko Isusa je nervira. Jer Isus uništava djelo đavolje koje je u tom čovjeku i
kroz kojega đavo drži u kontroli, zato ne voli čut. Sve voli čut, ali to ne voli čut. Sve podupire, samo da te od toga odvuče. Ali kad Isusa spomeneš, kužite, pa onda samo počnete spominjati Isusa i razotkriće vam se vaše okruženje. Značite točno za koga se trebate moliti. Isuse u pomoć. Je li vama ova super objava ili samo mene? Super. E, volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Ako je međutim osoba potpuno pod sotoninom kontrolom, on neće željeti prihvatiti ni jedno učenje u svezi spasenja kroz Isusa Krista. Koje je to učenje? Pa evanđelje. Koje je to učenje? Pa život ljubavi koji budi u tebi dušu da primi svjetlost, opet evanđelje. On će biti neprijateljski raspoložen spram božanskog učenja ljubavi. Zašto? Pa evo, budući je protivnik spretno ili znalački kultivirao njegovu sebičnu ljubav. Tko je neprijateljski raspoložen prema učenju da treba nesebično ljubiti, dijeliti od izobilja, žrtvovati se zbog drugih, otkinuti od svojih usta? Pa sigurno ne Isus koji je dao tu poruku. Hvala ti Isus. Volimo te Isuse, hvala te Isuse. I time on neće pomoći njegovoj duši ni najmanje, tako što će pokušati razložiti naslage zloće i nečistoće. Znate, to se inače zove, to je Jakovljeva 1.21, a u drugim Korinčanima 7.1, to se zove ljaga duha i tijela. A toga ima puno. Isto Korinčani, drugi su isto za kršćane, koji prvi Korinčani. Volimo te Isusa. Ni najmanje tako što će pokušati razložiti naslage, budući se ovo može dogoditi što? Te naslage jedino kroz dijela ljubave, od kojih je on spriječen njegovom sebičnom ljubavi. Volimo te Isusa. Te naslage križne čisti. Križ čisti od grijeha i tereta grijeha. To isto njima izmiča. Piše jasno da nas njegova krv čisti od grijeha. Tako piše? Sasvim izvjesna. Sasvim izvjesna. Jel' tako? Sasvim izvjesna. Ali naslage zla i nečistoće, ljaga duha i tijela ostaje. Od toga se mi moramo očistiti kad primimo riječ Božju, uputu za život u ljubavi, u svoj krotkosti. To znači vidiš kakav si, prigneš glavu, priznaš, tražiš pomoć i snagu i živiš s tim u skladu. Kao vršitelj riječi, a ne ljeni slušatelj. Volimo te Isuse, Jakovljeva 1.21-25. Budući se ovo može dogoditi jedino kroz dijela ljubavi od kojih je on spriječen njegovom sebičnom ljubavlju. I onda će se njegovo bližnje, evo ga, i onda kad je u vlasti đavla, protivan Isusu, ne želi čut, ne želi živjeti nesebičnu ljubav, što onda? To je siguran znak da je u vlasti, siguran znak da strmoglavo pada u bezdan. I onda će se njegovo bližnje, ljudsko biće, morat sažaliti, to smo mi, na takvu dušu i poduprijeti ju tako što će joj osigurati ljubav koja joj je zanjekana od strane njezina vlastita tijela. Znači ono što bi ona trebala činiti kroz tijelo u prilikama koje su dane u sudbini da razvije ljubav, a ne čini zbog sebičnosti, oholosti i požuda, to joj mi moramo dati. Jer svejedno ostaje zakon da je snaga jedino kroz ljubav i onda svjetlo i onda ispravan način života i onda povratak. Ali ona ne dobija snagu i svjetlo, nego je gubi kroz neispravan način života i propašće i onda mora doći naša snaga ljubavi kroz molitvu. Neće primjeti, ne sluša riječi, ne prima. I onda će se njegovo bližnje biće morat sažaliti na takvu dušu i poduprijeti ju tako što će joj osigurati ljubav koja joj je zanjekana od strane njezina vlastita tijela. E, ona, ta, može biti izbavljena jedino kroz ljubav. Ljubav velikim slovom. Pazi, treći način pomoći. I svaka ljubazna misao. Uočite, naučite, podsjetite se, misle su duhovna zračenja i time sile. Stoga, pored predstavljanja duše Isusu Kristu i zamolbe za milosrđe, zamolbe za snagu i milost, pored toga što im govoriš
o učenju ljubave, primjerom pokazuješ i potičeš ih ukazujući im situacije oko njih gdje su ljudi potrebite. Ljubazne misle ili misle ispunjene ljubavlju. A mi znamo koliko je to teško kad osoba nema ljubave. A još više kad nam je neprijateljski naklonjena ili nastrojena, još više kad nam je nešto nažao napravila, još više kad nam se gadi kako se ponaša, sve u njoj nam je odbojno. Mi bi sad trebali zanemariti sve što čini i vidjeti samo dušu koja propada i misliti o toj duši s ljubavlju. Koliko? Stalno. Zašto? Jer to joj daje snagu. To je umiruje. To joj omekšava. To je spašava. Na van imaš purana ili kokota koji se šepuri, a iznutra imaš dijete koje je ostavljeno, jadno, izgubljeno, pati i viče u pomoć. Volimo te Isuse. I svaka ljubavna misa će učiniti da se osjeća dobro. Dodajem iz Evanđelja ljubavi 3. Svaka negativna pokupljena od strane zlih sila, nadoda na njemu i osjeća se još gore. Ja se povećava i time neprijateljstvo. Misli su sile. I svaka ljubavna misa će učiniti da se osjeća dobro. Ona ju doživljava. Tko? Ova duša u mraku, zavezana, bez ljubavi, porobljena. Doživljava ju kao iskru svjetla. Kao pritok snage. Zamisli ovo. I povremeno ona također uspijeva utjecat na njezin, tko, duša, fizički pokrov, to je tijelo, u pozitivnom smislu. I evo ga sad ona riječ iz uvoda koju smo već više čitali, sad smo došli do nje. Svaka duša, pazi ovo, svaka duša, to znači svaka ovakva od strane protivnika porobljena i na putu propasti, nazad u beznad, duša, ateista ili njekaoca Boga, griješnika, svaka duša može biti spašena, svaka duša može biti spašena, svaka duša može biti spašena ako je ona poduprta sa ljubavlju. Pazi, ali u našoj molitvi, u našem zauzimanju, u našim mislima mora biti istinska ljubav. Jer učinak je u onoj mjeri, u postocima, koliko je u našem nastojanju prisutno istinske ljubavi. Jer samo ta ljubav je od Boga, Bog sam kroz nas kao snaga i svjetlo prema njemu. I zato mi ovo sve govorimo, da se probudi sažaljenje i da je naša duša potaknuta kroz to sažaljenje na iskreni izražaj ljubave koji jedini utječe na tu dušu blagotvorno i nudi joj priliku da se spasi prije nego bude kasno. Svaka duša može biti spašena ako je ona poduprta sa ljubavlju. Ovo bi sve vas ljude trebalo zamisliti. Koje ljude? Ateiste? Ne, nas vjernike. Jer svi vi možete igrati iskupiteljsku ulogu samo ako su vaša srca sposobna i voljna ljubiti. I tu se točno vidi da li smo i koliko smo sposobni i voljni ljubiti. I tu se točno vidi da li smo i koliko smo sposobni i voljni ljubiti. Evo ima taj krasan stih, volimo te Isuse, u Kološanima imate u 4. poglavlju, govori o Epafri, molitelju. Stihovi 12 i 13, on se u molitvama bori za sve vas. Pazi što kaže. Pozdravlja vas, Kološanima 4, 12 i 13. Pozdravlja vas vaš zemljak Epafra, sluga Krista Isusa. Pazi sad ovo. Kako on služi Kristu Isusu? On se uvijek bori molitvama za vas da biste postali zreli, to znači sazrijeli. Ovo govori kršćanima, ali isti princip i za nekršćane, jer je princip sazrijevanja isti, samo ovdje na višem stupnju. On se uvijek bori molitvama za vas da biste postali zreli i puni svega što je po volji Božjoj. Pazi sad ovo, 13. stih, svjedočim za njega da se mnogo trudi i za vas, i za braću iz Laodicije, Ceje i Hieropola. E to je molitveni ratnik. Ovo ne radi na jednu molitvu, ovo radi na ustrajnu molitvu. Ovo ne radi na jednu molitvu,
ovo nije molitva vjere. Ima više vrsti molitve. Ovo nije molitva vjere. Ovo nije zapovjedna molitva. Ovo se ne moli jednom. Ovo se moli dok se ne izmoli. Ovo je punjenje baterije mobitela. Dokad se puni, dok se ne napuni. Hvala te Isuse. Ovo nije molitva vjere koju ja obično molim. Ovo nije zapovjedna molitva koju ja obično molim. Ovo je ustrajna molitva. Ovo je prijenos ljubavne snage. Ovo je kao umjetno disanje nekome tko se utopio. Dokad mu daješ umjetno disanje i dokad mu pumpaš pluća, dok se ne probudi ili dok ne umre. Hvala ti Isuse, ali ti ne staješ. Ovo nije molitva vjere. Ovo nije zapovjedna molitva. Ovo se ne moli jednom pa se vjeruje. Ovo se moli dok se ne izmoli. Efežanima 6.11, 6.18 kaže svakovrsnom se molitvom i prošnjom. To znači ima više vrsta molitve. Inače bi rekao samo molite. Hvala ti Isuse, volimo te. Isuse, volimo te. Dobro, treba priznat, vaša ljubav će biti nesposobna prihvatiti krivnju takvih duša i dat nadoknade za nju. To ne možeš. To je Isus napravio. Tebi je da ga dovedeš do Isusa, a on se mora predati Isusu koji je to napravio. Dobro? Vaša ljubav će biti nesposobna prihvatiti krivnju takvih duša i dat nadoknade za nju. Ipak ona može, naša duša, dodijeliti snagu da promijene njihovu volju i zapute se stazom do Isusa Krista. Čujete kako se ja molim za duše u bezdana. Ste čuli? Dobro, volimo te Isusa. Ipak ona može, naša duša, dodijeliti snagu da promijene njihovu volju i zapute se stazom do Isusa Krista, do križa. O Isuse moj dobri, do križa. Čuli ste kako ja molim za dušu? Do križa. Jeste ikad čuli da ja molim? Evo dođite k meni. Tu sam. Ja ću sve vaše uzeti na sebe, ja sam baš evo u pomazanju. Sastavite sve. Ne, ja nisam nigdje u pismu. Hvala ti se pročita da dođu k meni nego k njemu. Naš prst uvijek ide ovako. Uvijek. Uvijek ide ovako. Vidi ovako. Isus. Uvijek. Uvijek. Hvala ti Isuse. Mi smo svjedoci za Isusa Krista. Djela 1:8. Kad siđe Duh Sveti, vi ćete mi biti svjedoci. Kad dođe Duh Sveti, on će svjedoči za mene i vi ćete svjedoči za mene. Ivan 15:20, volimo te Isuse. 6. Hvala ti Isuse. I on će mene navještati ili mene proslavljati. Ivan 16:14. Dobro, volimo te Isuse i hvala ti Isuse. Isuse, kralj se. Treba priznat, vaša ljubav će biti nesposobna prihvatiti krivnju takvih duša i dat nadoknade za nju. Ipak ona može dodijeliti snagu da promijene njihovu volju i zapute se stazom do Isusa Krista. Evo ga, do križa. Gdje će one naći spasenje. Duša je onaj dio ljudskog bića koji razmišlja, osjeća i želi. To je trojstvo u nama. Razmišlja je mudrost, osjeća je ljubav, a želi je volja ili snaga. Sjećate se, dobro? Ako je duši tako priskrbljena snaga kroz nesebičnu ljubav, znači samo je bitno da je istinski motiv. A taj motiv se budi kad vidimo istinsko stanje, prirodno. Ako je duši tako priskrbljena snaga kroz nesebičnu ljubav, onda će ona također, što, ljubav, utjecat izunutra na ljudsko biće. Na koje? Koje je u otporu, koje se pravi pametno, ne želi nikakvu pomoć, na van je sve u redu, ne prima nikakve riječi, opomene, savjeta, hrabrenja, upute, riječi evanđelja, upute za život ljubavi. E onda snaga ga dotiče tamo gdje je gladno. Nema odbrane od toga. Ta ljubav ga dotiče svejedno. Dotiče. Volimo te Isuse. Onda će ona također utjecat izunutra na ljudsko biće da razmišlja i želi što je ispravno.
E onda će se iskra ljubavi probit u tamu unutra, ona će shvatit pogrešan smjer njezine volje i započet sebe prosuđivat. To znači sebe sagledavat na tom svjetlu. Do tad je bila u tame. Do tad je bila u tame. Do tad je bila u tame. Volimo te Isuse. Ja sam nedavno bio u jednoj kućnoj posjeti, bila je krizna situacija i roditelj u toj kriznoj situaciji bio negativno nastrojen na sve one koji imaju veze sa djetetom, s obzirom da je dijelom krivio sve one s kojima je dijete u kontaktu za njegovo nezadovoljavajuće stanje, oni nisu krivi. I hvala te Isuse. No na zamolbu doktora je roditelj propustio mene u stan i ja sam došao u stan i bila je teška i protivna atmosfera. Ja sam šutio i ponizio se. Nigdje nisam stvarao trenje, napravio sam sve što se od mene očekivalo. Bio sam miran, ponizan, krotak, klimao glavom, ali sam iznutra molio. Nakon ona je bila neprijateljski raspoložena. Ne nužno neprijateljski iz zla, nego neprijateljski iz očaja. Nakon nešto vremena, kad se moja ljubav probila do srca, bez riječi, ozračje se promijenilo, ona je primijetila da moje oči sjaje i ona je vidjela u mene da sam ja nadmoćno biće, njezine riječi. Promijenila se potpuno, bez ikakve riječi s moje strane. Kako se to dogodilo? Sigurno ne sam ja išao njoj objasniti da sam ja sad super pametan i da sam ja sad tu u misiji. Ponizno u sobi, bez ikakvog trenja, bez komentara, što god su rekli, gdje god su me trenja. Ja sam sjeo, miran bio. A onda iznutra. Snaga. Na srce koje pati, koje ne zna. I ta snaga je dodala. I to iznutra je osvijetlo um. I ozračje se promijenilo, jer ona vidi drugačije zbog snage koja je dotakla iznutra. Volimo te Isuse i evo Isuse, hvala ti. Ako je duši tako priskrbljena snaga kroz nesebičnu ljubav, onda će ona također utjecat iznutra na ljudsko biće da razmišlja, ovo ljudsko biće, ateiste, i želi što je ispravno. Onda će se iskra ljubavi probiti u tamu unutra, u duši gdje je tamno, i ona će shvatiti pogrešan smjer njezine volje i započet sebe prosuđivati. Ljudsko biće, to, ateista, će započet reflektirati na njegov život. To znači promišljati, ono, vraćati se na sebe i sagledavajući kritički svoj život. I što više ljubavi on primi od njegovih bližnjih ljudskih bića, to će više sigurna biti njegova promjena. Jer ljubav je snaga koja nikad neće ostati neučinkovita. I što više ljubavi on primi od njegovih bližnjih ljudskih bića, to će brža i sigurnija biti njegova promjena, jer ljubav je snaga koja nikad ne ostaje neučinkovita. Zašto? Znači, nedostatak snage zbog ispražnjenja duševne baterije, zbog života u svinjcu. Sjećate se razmetog sina. Daj mi što je moje, a nije tvoje. Potrošio što je mislio. Ostao bez života. Jede sa svinjama. Pati. Nema snage. I sad ide dostava snage, ljubavi u duševnu bateriju. O kojoj ovisi rad motora koji stvara svjetlo u razumu. Nema svjetla jer motor ne radi, jer nema snage. Dostava je kredit ljubavni. I kad se da, automatski duša prima, zato što je u potrebi za snagom, jer u tom stanju pati, ona se hrani kao čovjek koji je gladan, kao čovjek koji je žedan, koji dugo nije jeo, koji dugo nije pio. Iznutra kad dođe snaga, pokrene se motor i javi se svjetlo. Automatski onda ona žudi prema onome izvoru svjetla i snage, zato što o tome ovisi život, i onda ona naklonjena, čak i nesvjesno, i želi biti u blizini onih koji joj na taj način daju melem na ranu, ili joj hrane dušu, ili joj daju svjetlo, zbog čega ona pati u odsutnosti istih. Ste razumjeli kako radi? Iznutra. Jer svjetlo razuma ovisi o snazi ili vatri ljubavi, koja ako nema, ovdje nema, mora biti dodano sa strane i zapaljeno sa strane. I što više ljubavi on primi od njegovih bližnjih ljudskih bića, to će više sigurna biti njegova promjena, jer ljubav je snaga koja nikad neće ostati neučinkovita. I to je zašto? Zašto? Pa sad ti rekao. To je zašto zauzimanje s ljubavlju nikad neće biti uzaludno. To znači besplodno. I ni jedno, zamislio, i ni jedno ljudsko biće, sad vidi sve ove protivne, koji propade, osjećate se početka.
Jer nemaju ljubav, jer su krivog uvjerenja, jer su odbile milost, nemaju svjetla, nemaju snage. Vide sve njih i čuje ovu izjavu. I ni jedno ljudsko biće nikad ne može zastranit ako ga slijede ljubavlju ispunjene misle. Imate u današnje vrijeme dokazano, naučno, eksperimentalno pokazano da se čestice vode ili kristali vode mijenjaju s obzirom na poruku koju mi izgovaramo toj vode ili je zapišemo u blizini vode. Znači, voda je jednog stanja ili raspoloženja, jer to je isto duhovno u jednom stanju. I ako mi kažemo toj vode, znači tom palom duhu, volim te, kristali promijene oblik i to se snimi. Ima dokaz. Ako kažeš mrzim te, promijene oblik. I onda vam ja preporučam da vi to provjerite, imate dokazano na internetu, i onda vi razmišljate da je vaš bližnji ta voda. Da se njemu struktura mijenja kad misliš volim te i kad misliš ideš mi na živce. Kreteno. Glupane već, što god. Zanimljivo, ali tako? Ako ovo nije zanimljivo, ja ne znam što je zanimljivo. Isuse, hvala ti. I ni jedno ljudsko biće nikad ne može zastranit ako ga slijede ljubavlju ispunjene misli, ako je uključen u molitvu i povjeren božanskom iskupitelju Isusu Kristu. Je li on rekao Isusu Kristu? Znate zašto ja volim čistu istinu? Jer se samo jedno ime spominje. Samo se jedno ime slavi. Samo se na jednog upućuje kako i valja. Isus koji je Krist. Volimo te Isuse. Što ni jedna količina rasprava, zato ja i ne raspravljam, ne može na čovječan ili ljudski način postići, može unatoč tome biti postignuto kroz srdačno, iskreno molitvo. To znači iz srca. Kaže Jakovljeva 5.16, proširena verzija. Naša kaže mnogo može žarka molitva pravednika. Pazi, srdačna, iskrena, ustrajna molitva pravednog čovjeka čini božansku ogromnu silu dostupnom koja je dinamična u njezinom djelovanju. Kako pa proizvodi učina, hvala ti Isus. Srdačna, iskrena, trajna, ustrajna molitva pravednog čovjeka čini ogromnu božansku silu dostupnom koja je što božanska sila dinamična u njezinom djelovanju. Kako je dinamična, pa stvara učinak, mijenja situaciju. Volimo te Isuse, a volimo i proširenu verziju, tako, hvala ti Isuse. I volimo te Isuse, što ni jedna količina rasprava ne može na čovječan način postići, može unatoč tome biti postignuto kroz srdačnu molitvu. Ako, pazi, ako je ta molitva, ako je ljubav za slabu i zamračenu dušu pokretačka sila da joj se priskrbi svjetlo i snaga. Ako je ljubav tu za slabu i zamračenu dušu, zbog čega objave da znamo kakva je, pokretačka sila mora nas pokrenut da joj se preskrbi svjetlo i snaga. Zašto? Jer će propast. Zašto? Jer pati. Pazi, moćna izjava. I ni jedno ljudsko biće neće trebat zastranit. Ni jedno. Ako bi se ljubav, ovo vam je poziv na službu, ako bi se ljubav samo jednog njegovog bližnjeg ljudskog bića sažalila nad njime. Zamislio. I ni jedno ljudsko biće neće trebati zastranit ako bi se ljubav samo jednog njegovog bližnjeg ljudskog bića sažalila nad njime. Amen. Pazi, svaka duša može biti spašena ako je ona poduprta sa ljubavljom. Ovo bi vas, ljude, trebalo zamisliti. Jer svi mi možete igrati iskupiteljsku ulogu samo ako su vaša srca sposobna i voljna ljubiti. Volimo Isusa. Sad ćemo vidjeti koje nam je prolazno vrijeme. Prolazno vrijeme nam je fantastično. Volimo te Isuse. Idemo na drugu objavu. Isuse, volimo te. Hvala ti Isuse. Evo, sješćemo se malo za drugu objavu, bar jedan dio. Ja bih vam htio još isto naglasiti. Krasna objava.
Dobro, evo ga, krasna je objava, isto poglavlje, ista knježica, pazi, objava 8101. Iz čega možemo zaključiti, bez nekog velikog poznavanja matematike i bez nekog, hvala ti su, visokog školovanja, da je prije ove objave bilo objavljeno 8100 ovakvih objava. Pa ako to nije blago, ovakvih objava, ako to nije blagoslov, ja ne znam što jeste. Dakle, blagoslov ljubavnog zauzimanja, to znači blagoslov zauzimanja kojemu je pokretač ljubav. Prema kome? Prema onome koji našu ljubav nikako ne zaslužuje. Kome mi najradije ne bi dali ljubav, koji u nama ne budi ljubav, na kojega nikad ne mislimo jer nije lijepo misliti na njega. Volimo te Isusa. Što više izbjegavamo misliti na njega, zato što nas misao na njega on ne raspoložuje. Ili na njim. Dakle, blagoslov ljubavnog zauzimanja. Pazi, niti jedna duša za koju se u ljubavi zauzima ne bi trebala gladovati. Duševna glad je glad za snagom i svjetlošću, jer to hrani dušu. Ni jedna duša za koju se u ljubavi zauzima ne bi trebala gladovati. I tamo gdje je moja ljubav vezana zakonom, ovo ide dodatno objašnjenje da razumijemo, zato sam odabrao objavu da mi razumijemo o čemu se tu radi, kako mi pomažemo i zašto on treba nas da pomognemo onima kojima on želi i može pomoći, ali ne može zbog zakona vječnog reda i njihovog ponašanja u odnosu na njega. Pazi, tamo gdje je moja ljubav vezana zakonom vječnog reda, vaša ljubav može djelovati spasiteljski. A volimo te Isus. I radi vaše ljubavi, to smo mi. Vaša ljubav može djelovati spasiteljski. I radi vaše ljubavi, ja duše mogu opskrbiti snagom i pomoći im do konačnog spasenja. Zbog naše ljubavi. Ne zbog njihove, jer oni ga odbijaju. Ali zbog naše, jer mi tražimo namjesto njih. Jer ja vas samo želim potaknuti na ispoljavanje ili izražavanje ljubave. Jer ljubav je sila koja može donijeti pomoć još nespašenom ili neljubavnom biću. A i vas može pogurati u vašem razvoju prema gore. Što više, ako mi ne guramo u ljubavi druge, mi smo u zastoju nazadovanja. I razlog zašto ljudi ne napreduju, nego zastoj i nazadovanje, što ne ljube. Jer ljubav je sila kroz koju mi napredujemo. A volimo te Isusa. Tako da sve ono što svoje utemeljenje ima u ljubavi, pazi, ima blagoslovljen učinak. Kako na zemlji, tako i u onostranom. Na zemlji dok su te duše u tijelu, u onostranom kad su u paklu. To što su ostavile tijelo ne mijenja ništa na snazi ljubavi, jer ljubav je van tijela, van prostora, van vremena. Volimo te Isuse. Pazi. Ako vi ljude naglašava činjenicu da te ljude nije lako voljeti jer njihovo ponašanje nije ljubavno i ne osjeća se ugodno. Ako vi ljude možete obuhvatiti sve vašom ljubavlju, misli se na svu kvalitetu ljudi, već ste daleko uznapredovali u vašem razvoju. I možete u ono strano kraljevstvo, to znači duhovno kraljevstvo, ući kao savršena bića kad vam duša napusti zemaljsko tijelo. Ali takvu ljubav koju? Koja ne mari za kvalitetu onoga koji stoji ispred nas, nego gleda samo u kvalitetu njegove duše. Ali takvu ljubav ljudi samo rijetko mogu namaknuti. Jer obično, pazi, prosuđuju još čisto ljudski. To znači prirodno. Pazi kako. Pa ovo se vidi i među nama. Znači najjednostavniji među odnos. Čak i ovdje.
i vide greške, znači prosuđuju čisto ljudski, što znači prirodno, i vide greške i slabost svojih bližnjih, jer kršćani imaju svjetlo riječi, a mi još veće svjetlo objava, pa se lakše i bolje vide greške i mane drugih. Ali bi se mogle lakše i bolje vidjeti naše mane, ali prirodni ljudi ne gledaju svoje nego tuđe mane, i zato govori: ne sudi da ne budeš suđen. Volimo te Isuse i hvala ti se, mjera s kojom mjeriš, Matej 7.1.2, bit ćeš ti izmjeren. Pazi, ali takvu ljubav koju sveobuhvatnu, bez obzira na kvalitetu čovjeka koju prirodnom stoji ispred nas i djeluje prema nama ili u svijetu, ali takvu ljubav ljudi samo rijetko mogu namaknuti, jer obično prosuđuju još čisto ljudski i vide greške i slabosti svojih bližnjih, koje radi toga vjeruju da ne mogu ljubiti. Radi čega? Pa vide njihove slabosti i greške. Ne vuku baš takvi našu ljubav. Pazi, no ljubav, velikim slovom, bi trebala biti takva da za sve ima razumijevanja, da može oprostiti sve, da slabosti i greške drugih ljudi gleda milostivim očima. O tome vam Evanđelje ljubavi 3, ono jedno od najboljih poglavlja koje imam, a to je ozbiljna opomena u svezi kršćanske ljubavi prema bližnjima, što je poglavlje koje smo razradili u Zadru na seminaru Agapao, što znači ljubite. Pa ne propustite taj jedan od najboljih seminara koje imamo, Agapao u Zadru, ljubite, na temu Evanđelja ljubavi, točnije tog poglavlja, ozbiljne opomene u svezi kršćanske ljubavi prema bližnjima. To su najteže upute, kruna kršćanstva: oprosti, ljubi neprijatelje, podnesi teret, trpi ponizno, pomiri se, Isuse volimo, najteže, budi blag i krotak. Hvala ti Isuse. No ljubav bi trebala biti takva da za sve ima razumijevanja, da može oprostiti sve, da slabosti i greške drugih ljudi gleda milostivim očima, da mu je spremna pomoć. Da, takvi ljudi nisu dobri. Da, takvi ljudi su zli. Da, takvi ljudi ti ne stvaraju osjećaj ljubave. Da, ali takvi ljudi su u najvećoj potrebi. Ako taj stupanj ljubavi na zemlji uspije prisvojiti, taj se uistinu može smatra sretnim. Koji stupanj ljubavi? Da ljubi sve isto. Budući da je on izvršio preobrazbu svoga bića u ljubav, što je bio cilj njegovog zemaljskog života. A svi vi bi se trebali truditi da postignete taj stupanj ljubave. Koji stupanj? Pa Kristove ljubave. I stoga uvijek trebate probat zamislit samo dušu bližnjega, koja je često u najdubljoj nevolji i potrebna joj je pomoć. Dakle, on na van čini nešto što nam nije simpatično, možda i zlo za nas, a mi zaobilazimo to, to smo učili na seminaru Agapao, i gledamo u dušu koja je potrebita, koja pati, koja je u grijehu, koja će propast, i uzmemo ono što čini u prirodnome na sva leđa kao teret križa. O tome u Vinkovcima, to je teret križa. 1 Petra 2.19-21, to trpi nepravdu ponizno, po primjeru Isusa Krista koji isto trpio nepravedno i pokazao nam primjerom kojim stopama moramo hoditi. Uzmeš to što čini u prirodnome loše tebi na leđa u ljubave i daš mu nazad ljubav kao duši koja će propast bez tvoje ljubave. E to je križ. To je pokazao na križu. Dok su ga bičevali, raspele, oprosti im. Oprosti im. Luka 23.34, oprosti im jer ne znaju što čine. Daj im. To je zauzimanje. On njega kamenom, a on njega kruhom. Volimo te Isusa. On njega probode, a on se moli za njega. Isuse, volimo te Isuse. A svi vi bi se trebali truditi da postignete taj stupanj ljubavi, i stoga si uvijek trebate probat zamisliti samo dušu bližnjega, koja je često u najdubljoj nevolji i potrebna joj je pomoć. Skroz svejedno da li još boravi na zemlji ili je već u onostranom kraljevstvu, govori o duše i govori o molitvi za umrle. Nažalost, jedan veliki dio kršćana, a to su protestanti, nemaju dovoljno srca da ovo razumiju.
pa odbijaju kao nešto od đavla. A i ovaj drugi dio kršćanstva, što je vladajuća crkva, isto ovo ne razume, pa ni oni ne mole za duše u paklu, nego samo za duše u čistilištu. Prema tome ni oni ovo ne razume. Da za ljubav nema prepreka, da ovo važi i za duše u bezdanu i za duše na zemlji, jer duša nadilazi, jer ljubav nadilazi vrijeme i prostor i uvijek dotiče kao snaga sve duše koje su u potrebi. Volimo te Isus, ali evo, izmiče učenima, teolozima, mudrima, hvala ti Isus. Skroz svejedno da li još boravi na zemlji ili je već u onostranom kraljevstvu. Ovdje govori o dušama u paklu, ja hoću da to razumijete. U paklu, u bezdanu. Nespašeni, oni nisu u čistilištu, nego su u paklo. Kad bi mogli vidjeti te duše. Ovdje idemo, jer to budi sažaljenje i to onda potiče molitvu i to onda daje snagu molitvi, jer je snaga ljubavi prema patničkoj duši ili milosrđe u toj molitvi. Kad bi mogli vidjeti takve duše, obuzela bi vas duboka samilost. Zato se mi objavljujemo u svezi njihovog stanja i njihove sudbene. Zato, zbog ove rečenice i zbog one malo prije. Kad bi mogli vidjeti, evo vidite na svjetlu, otvorena vam je. Zato ovo čitajte, zato poslušajte seminar, da stanete i vidite te duše. Kad bi mogli vidjeti takve duše, obuzela bi vas duboka samilost. I vaša, ova izvanredna rečenica, ovdje idemo. Znači, ova rečenica sadrži ključ cijelog ovog mog nastojanja na seminaru i oko knjižice. Pazi, sve je bilo rečeno zbog ovog. Jer mora biti ljubav ili milosrđe u molitvi da je snaga. Pazi, kad bi mogli vidjeti takve duše, ove u tami, bez svjetla, bez snage, bez oporobljene, obuzela bi vas duboka samilost, ne bijes, ne osvetoljubivost. I vaša, ovo je bitno, i vaša volja za pomoć bila bi potaknuta da bi ih željeli izbaviti iz njihove nevolje. Ovu si rečenicu zabilježite. Objava 8101. To je prvi, drugi, treći odlomak, zadnja rečenica. Treći odlomak. Objave 8101, zadnja rečenica. Kad bi mogli vidjeti takve duše, zato smo dali ovo svjetlo da ih vidimo, obuzela bi vas duboka samilost. I vaša volja za pomoć odmah bi bila potaknuta da bi ih željeli izbaviti iz njihove nevolje. Kako? Pa evo onda imaš i poglavlje kako. Do sad je bilo sve zašto? A evo ti ga sad. Kako? Kako? Tako da se dakle, pazi, otac, ozbiljno morate pozabaviti mišlju. Ne samo ovlaš. Ozbiljno promislit da te duše trebaju vašu pomoć. I samo je rijetko i dobijaju, pošto vrijeđaju i druge ljude, pa stoga ne zasluže ništa ljubavi od svojih bližnjih. Jer lako je ljubiti one koji te ljube, to je spontano ljubav. Ali ljubiti neprijatelje, to je malo teže. Ljubiti one koji te nisu simpatični, to je malo teže. A ipak, Isuse, volimo te, naš otac to stavlja kao uvjet. Volimo te Isus, hvala ti. A naš otac to stavlja kao uvjet da budemo ili postanemo njegova istinska djeca. Pa onda Matej 5:43-48, kojeg stalno citiram, ali ja ću vam drugi stih naglasiti. Čuli ste da je rečeno, ljubi svoga bližnjega i mrzi svoga neprijatelja. To je stari zavjet. A ja vam kažem, to je novi zavjet, jer mi možemo po duhu. Oni nisu mogli, nisu imali duh. A ja vam kažem, ljubite svoje neprijatelje. Ovo je kruna kršćanstva. Ovo je doktorat kršćanstva. Ali kroz ovo tek se postaje savršen.
A ja, ko kaže? Da nije možda Isus? Jel on zna što govori? Ja mislim da on zna što govori. Ako mi ovo ne bi mogli napraviti, da on to ne bi nama rekao. Inače bio bar glup, a onda i nepravedan i opak. Hvala ti Isus. A ja vam kažem, ljubite svoje neprijatelje i molite za one koji vas progone, pazi, ovo je bitno, kako biste 45 istih postali sinovi svog Oca Nebeskog. Tako se postaje sin Oca Nebeskog. Ovo važi za muško i za žensko. Sin je u riječi Božoj muško i žensko. A volimo te Isa. Koji Otac čini da njegovo sunce izlazi nad zlima i dobrima, i da kiša pada pravednima i nepravednima. O Isuse moj dobri. Ovo sam vam htio pročitati. Dalje se sami pročitajte. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Do 48. stiha budite savršeni taj dio. Dobro? Hvala ti Isuse. Tako da se, dakle, morate ozbiljno pozabaviti mišlju da te duše trebaju vašu pomoć. I samo je rijetki od takvih duša i dobijaju, pošto vrijeđaju i druge ljude, pa stoga ne zasluže ništa ljubavi od svojih bližnjih. Misli tog čovjeka ne mogu biti dobre. Zašto? Pa ne izviru iz dobre ljubavi. Misli tog čovjeka ne mogu biti dobre, ali duša je za žalit. Pošto se nalazi, sjećate se 6582, dali smo dijagnozu, pošto se nalazi u okovima neprijatelja, koji u njoj guši sve dobro i kojemu je u svojoj slabosti bespomoćno izložena. Namjesto da ga gledaš sa vidi što meni čini, gledaj ga kroz to, vidi što mu đavao čini. Ovo mi Isus kaže, pomozimo. Koji u njoj, neprijatelj, Sotona, đavao, guši sve dobro i kojemu je u svojoj slabosti, svojoj slabosti, bespomoćno izložena. Pošto ona sama u sebi ne budi ljubav koja bi joj davala snagu za otpor. Đavo je vuče na zlo, ona mu se ne može oduprijeti, nema snage ljubave. Pazi, evo ga, opet tri metode pomaganja izdvojene, izrazito. A takvim dušama trebali bi pomoć vašom ljubavlju. Broj 1 obrnuto od prošli put. Isto, samo obrnuto. 1, 2, 3, sa 3, 2, 1. Dobra misao. To znači misao koja mu želi dobro, koja izvire iz ljubavi. Broj 2. Poziv meni u zauzimanju. 3. Kao i nesebično djelo pomoći. To je ljubav koja potiče ljubav. To je ljubav koja potiče ljubav i daje snagu ljubavi onome u kojem je ljubav potaknuta. To su tri načina kako im se pomaže. Koje dušu blagotvorno dotiče, u duši može rasplamsat ljubav, jer ona u sebi, ta duša, osjeti snagu koju joj je vaša ljubav dostavila. O, volimo te. Kako? Dobra misa za uzimanje kod Krista i nesebična ljubav. Ili joj mi dajemo, ili joj pokazujemo kome ona mora dati, u svakom slučaju da se aktivira ljubav. Kad bi se samo uvjerio, evo ga, ljubav prema bližnjemu, zlatno pravilo, centar kršćanstva, glavna poruka kršćanstva, kraljevski zakon po pismu, Jakovljeva 2.8, ljubi bližnjega svoga kao sebe samoga, druga zapovjed koja pokazuje prvu zapovjed, dokazuje, ogleda prvu zapovjed, volimo te se, Matej 22.39, ne možeš ljubiti njega kojega ne vidiš ako ne ljubiš bližnjega kojega vidiš, koji je njegovo dijete i ko ljubi rođenog, ljubi onoga koji je rodio. 1 Ivanova 4.20 i 1 Ivanova 5.1, volimo te Isuse, Isuse hvala ti, pazi. Kad bi se samo uvijek trudili postaviti u nezavidnu poziciju tih duša, zato nam je objavio kakva je pozicija tih duša, da možemo shvatiti da je nezavidna.
i namjesto da ih osudimo i odbacimo, mi se trebamo staviti u njegovu poziciju i ljubiti ga kao što bi htjeli da ljube nas kad se mi nađemo u takvoj poziciji. Kad bi se samo uvijek trudili postaviti u nezavidnu poziciju tih duša, tad bi vaša ljubav njima izašla u susret. To je automatski. Zašto mi pokazujemo kakva je pozicija i nezavisna pozicija tih duša? Zato da bi se u nama potaklo suosjećanje kad se stavimo u njihovu poziciju, jer odmah naša ljubav trči njima u susret. I vi biste uistinu na te duše mogli djelovati spasiteljski, izbaviteljski. Jer svaka duša koja živi u potpunoj tami, sjećate se 6582 dijagnoza, koja na sebi još nije iskusila snagu ljubavi, vrijedna je sažaljenja. Ne osude. I baš pored takvih duša prolazite, na njih ne obraćate pažnju ili se od njih okrećete. I baš pored takvih duša prolazite, o Isuse u pomoć, na njih ne obraćate pažnju ili se od njih okrećete. Nije li tako i na druženjima? Ljudi spontano idu gdje im je ugodno, jedva da itko priča s potrebitima. Volimo te Isuse, a ja vam dajem cijelo vrijeme primjer, vidite moje ponašanje, ja samo budem s potrebitima. Isto se volim i s novim ljudima, dođete na isto. I baš pored takvih duša prolazite, na njih ne obraćate pažnju ili se od njih okrećete, pošto vam ti ljudi ne odgovaraju, pošto mislite da ih ne možete ljubiti. Je li vam ova objava isto super? Ja mislim da ova objava fantastična. I baš pored takvih duša prolazite, na njih ne obraćate pažnju ili se od njih okrećete, pošto vam ti ljudi ne odgovaraju, pošto mislite da ih ne možete ljubiti, zauzmite se za njih. Pokušajte se staviti u njihov mučni položaj. Kako ćemo se staviti u njihov mučni položaj ako ne spoznamo da je njihov položaj mučan? Hoćete da vam kažem kako? Nikako. Što onda prethodi stavljanju u njihov mučni položaj? Objava o njihovom mučnom položaju. Cijeli seminar da bi se mogli staviti u njihov mučni položaj. Zauzmite se za njih. Pokušajte se staviti u njihov mučni položaj. Vi koji ste već pronašli svjetlo, smilujte se onima koji još tumaraju bez svjetla. Poklanjajte im ljubav i iznosite pred mene njihovu nevolju. To znači da namjesto njega koji pati, jer je odvojen od njega, kojega ne želi zazvat u svojoj oholosti, ti staneš pred oca koji mu jedini može pomoći, namjesto njega, kao on, i zamoliš za ono što je njemu potrebno, namjesto njega, i vjeruješ ocu da te čuje. Isuse, volim te. Poklanjajte im ljubav i iznosite pred mene njihovu nevolju i, o Isuse, i ja ću im radi vaše ljubavi bit milostiv i opskrbiti ih snagom koju samo trebaju koristiti na pravi način kako bi izašli iz svoje muke. Daće im zbog naše molitve, ali ih ne prisiljava. Oni to mogu iskoristiti slobodno voljom. Ne gledajte toliko na čovjeka koliko na njegovu dušu, koja vam je zahvalna za najmanju pomoć, pošto si sama ne može pomoći ako ne koristi snagu ljubavi. I pošto sama ima malo ljubavi, nju, ljubav, takvoj duši trebate usmjeriti. I djelovat ćete spasiteljski i isto tako naći ispunjenje vaših molbi kad ste i sami u duhovnoj nevolji. Mnogi se pitaju zašto i molitve ne prolaze. Pa mjera s kojom mjerište je izmjereno, prijatelj.
Jeste ikad o tome razmišljali? I pošto sama ima malo ljubavi, nju u takvoj duši trebate usmjeriti i djelovat ćete spasiteljski. I isto tako naći ispunjenje vaših molbi kad ste i sami u duhovnoj nevolji i kad je pred mene iznosite. Jer svima vama potrebna je moja pomoć dok god živite na zemlji. A ni u onostranom kraljestvu, to je nakon smrti, neću uskratiti pomoć onome, to je sad druga knjižica, 29 molitva za dušu u bezdanu. A ni u onostranom kraljevstvu neću uskratiti pomoć onome za koga se u ljubavi molite. O Isuse, volimo te što smo te upoznali ovako. Amen. Sad ćemo stati. Hvala te Isuse, volimo te Isuse, kralj si.